Halo, poštovanje. Evo ovako, ja bih rekao ovako, da se mene ne vidi, bolje se me sluša, ako na radiju, stanici. Evo ja sam rekao Mance, ja sam mislio na Kroacija, to sam ja sredio, znaš, kao EFOC, znaš, kao centrala Europske unije. Tu kao Kroacija, pa ti sa Grčima i, znaš, Grč znači na hrvatskom, Grč, ali ja sam mislio Grci, znaš, Grci kao Grišland, znaš, kao Gris, Hellas, znaš, kao da sam ja pričao kao sa Balkanom, Balkan City da se pravi sa novcima države, znaš, i ja mislim ako ja kao samac mogu to financirati, možda to i kao država financira, znaš, kao ljudi organizirati, kao pisat ljude, jel bi ti mogu investirati ovako, 4, kao, šta, to je malo, imam ja toliko, kao, aj ti 150 godišnjeg, aj ti 450 godišnjeg, kao, imaš i ti grad, znaš, na Balkanu, kako se taj zove, 45B, znaš, kao aj ti kao SE i tako, znaš, kao, ajme to kao svuljati, S za Španiju, S kao E, Engleska, kao Kroacija, kao B, možeš kao R, kao ili UDS i Severno, kao grad, znaš. I kao ajmo tu sprkitati neke formule, kao jedno ime stvoriti. Ili kao skratiti, znate, Europska unija City, znaš,